Disanje zvukom nije nešto što postoji kao tehnika, vjerujem da postoji u vidu pjesama. Meni je glupo pjevat nešto što ne razumijem i radit nekakve vježbe koje nisu potpune za mene. Cross tre, znači to je trauma release exercise, to su vježbe pomoću kojih preko mišića vibracijom opuštamo ostatak kinetičkog lanca. Kad jedan veliki mišić, kao što je aduktor recimo, krene vibrirat, automatski kroz kralježnicu, zdjelicu pa sve do vrata, on svu napetost u tetivnom tkivu vibracijom opušta, smiruje i rasteže, odnosno uklanja traumu. To je jedna super vježba. Istu tu logiku htio sam primijeniti na disanje, da preko glasnica, i ne zove se bezveze kod doktora kad ješ uho grlo nosne, znači preko glasnica da pravo pospješi disanje. Znači imamo vrlo jednostavnu tehniku, izgovaramo A, E, I, O, U. Znači pet puta imamo udah i generalno to će izgledati kao da smo udahnuli 5 puta u 2,5 minute. To je super, zato što ideja da bi došli u onaj parasimpatični živčani sustav je upravo u tome da izdah traje jako dugo, a udah da je mekan, lagan i što širi sa što više zraka. Ova je tehnika vrlo jednostavna, moja preporuka kako ju raditi je da probate napraviti nekakvih 10 krugova, maknite se od susjeda i od sviju koji su blizu vas. Zvuk koji pokušate proizvoditi, probajte ga gurati iz dijafragme, iz trbuha i gurajte ga van kontrakcijom. Ta kontrakcija mora biti stabilna, neće ti se dešavati ono aaaaaa, znači treba biti evo, sad je meni isto krenuo, pa sam preskočio. Znači, velika koncentracija je potrebna i kako dulje to radiš, to će ti kriterij tog tvog A, E, I, O, U zvuka koji izlazi van biti veća, odnosno to je ideja vježbanja toga istoga. Dobar test za ovo je probaj pjevat nekakvu pjesmu koja ti je draga prije ove vježbe i poslije ove vježbe, onda ćeš vidjeti koliko je zvuk čišći, odnosno koliko si ti opušteniji u proizvodnji zvuka. Ja ću vam raditi jednu rundu čisto da vidite kako izgleda. Moja preporuka je da odradite 10 rundi ili cca 15 do 20 minuta, ali isto tako možete dosta dugo to raditi. Primijetit ćeš da u jednom trenutku kada postigneš dobru frekvenciju zvuka, da je ona jednoluka, tijelo će ti se onak početi potpuno opuštati. ono, bit će ti baš dobro. Što se tiče nekakvog položaja za sjedenje, opet ponavljam, znači položaj gdje su nam bedrene kosti prilijepljene za podlogu je najbolja za zdjelicu, jer na taj način imamo najravniju, odnosno uspravniju kralježnicu. Isto dobar položaj je da sjedneš uspravno ili legneš, kako god tebi odgovara, ili bitna je ta vibracija koja izlazi iz zvuka. Nekakva varijanta agresivnijeg dijela je još gdje možeš uz to kad savladaš ovaj mekši dio je ići sa zvukom a, e, hi, ha, hu, što će biti dosta brži izdah. A to onda ima za svrhu da više hiperventiliramo, odnosno da više zraka ubacimo u naše tijelo, a to opet ima nekakvu drugu ulogu na naš cjelokupni živčani sustav. A prije nego krenemo u AEU, zavijanje, svakako upalite zvonce, pretplatite se, pošaljite ovome jer je disanje život. I ako niste pogledali video o samoj strukturi disanja, zašto je bitna, to je bazni video, ovo su samo tehnike disanja i ima jedna super fora, želim da probate paralelno sa mnom da vidite koliko možete dugo izgovarati taj A, I, O, U. Pa mi napišite u komentar kako ste prošli, jeste bili dulji, kraći, a ideja je da je što dulje. Što dulje, što glasnije, što dublje. To je to. Yeah.
Aj, u!